Vukovar je grad heroj u svjetskim razmjerima, a upravo zbog svega što su Vukovarci prošli, stiglo je izaslanstvo ukrajinskog grada Javoriva. Predstavnici ovog zapadno-ukrajinskog grada u Vukovar su stigli kako bi razmijenili iskustva o obnovi nakon rata, no i kako bi pružili podršku svojim ukrajinskim sunarodnjacima koji su izbjegli u Vukovar. Svi znaju dobro što zaraz Ukrajina... Zahvaljujem se na dobrodošlici u grad Vukovar, grad u kojemu su već prošli iskustvo obnove nakon rata. Rat u Ukrajini još uvijek traje i puno nam znači sve što grad Vukovar čini za ukrajinske izbjeglice. Ovaj dom koji smo uspjeli zajedničkim snagama izgurati na sajmištu bi zapravo trebao biti dom cjelokupnoj ukrajinskoj manjini na području Republike Hrvatske. A evo nekako ko da smo i znali, a nismo mogli predvidjeti ovu situaciju rata i agresije Rusije na Ukrajinu, definitivno da taj dom dobro dođe i za sve izbjegle ljude iz Ukrajine. Gosti iz Ukrajine u Vukovaru su pronašli nadu u novi život jednom kada prestane rat u njihovoj zemlji. Stara narodna izreka kaže kako se u nevolji poznaju prijatelji. Tijekom vašeg domovinskog rata vidjeli smo kroz što je sve prošao Vukovar. Naš proces obnove tek čeka nakon završetka rata, no već sada vam moramo iskazati zahvalnost za svu pomoć koju šaljete našoj Ukrajini. Naravno da smo se dotakli automatski sa tim ratom i teme potencijalno nekakve suradnje. Nadam se da će do nje doći kad je već tako na neki način zbrinjavanja, barem na neko kratko vrijeme ili u svojstvu nekakvog odmora za djecu poginulih roditelja na području Vukovara ili Hrvatske. Nadam se da ćemo biti u stanju dogovoriti takvu neku suradnju kao grad. Mislim da smo u stanju to sigurno odraditi. Inače, predstavnici Javoriva sudjelovat će na prvom malonogometnom turniru gradova i općina prijatelja grada Vukovara pod nazivom Vukovar Nogomate 2024.